Tradicionalno se ovo vrijeme na državnoj pa tako i na lokalnim razinama biraju najsportaši u protekloj godini. Tako je bilo i u Lepoglavi, gdje je zajednica športskih udruga grada Lepoglave provela izbor najsportaša i ekipa za 2009. godinu. Laskavu titulu najsportaša grada Lepoglave u 2009. godini zajednica je dodijela karatistu Mariju Slivaru, članu karate kluba Lepoglava, osvajaču brojnih odličja na državnim i međunarodnim karate turnirima. Zadovoljstvo mi je to biti sportaš grada i nastojat ću biti još bolji. Možeš nam malo reći o svojoj karijeri, koliko se dugo baviš karateom, možda neke najveće uspjehe, puno si medalja osvojio, ali one neke najznačajnije, i koliko se još dugo baviš karate? Bavim se 8 godina, a najznačajniji uspjeh je drugo mjesto na prvenstvu države. Neki planovi za budućnost? Pa biti bolji i osvojiti opet nešto na državnom prvenstvu. Najboljom gradskom ekipom proglašen je kuglački klub Lepoglava, koji se protekle sezone plasirao u drugu hrvatsku kuglačku ligu. Zadovoljni smo stvarno i našim rezultatima ove godine, i sami igrači i rukovodstvo ovog kluba je veoma zadovoljno i nadamo se, evo kako sam i rekao tu na par prigodnih riječi, da planiramo i ulazak u prvu hrvatsku kuglačku ligu, što bi bio najveći uspjeh lepoglavskog sporta. Uz ovu podršku koju smo vidjeli danas, znači da puno grad i ulaže u sport i puno se sredstava odvaja i razumijevanje kompletne zajednice sportskih udruga. Težimo tome da bi se napravila kuglana, što bi nam omogućilo puno veće rezultate i veće uspjehe i naravno ostanak u toj drugoj ligi, a što više i velim i plasman u malo viši rang. U kategoriji zaslužnih sportskih djelatnika priznanje je primila Branka Dubovečak, članica Udruge za sportsku rekreaciju Sport za sve Lepoglava, pokretačica brojnih sportskih aktivnosti na području grada Lepoglave. U kategoriji najsportašica za 2009. godinu nije bilo kandidatkinja koje bi konkurirale za ovu laskavu titulu. Zbog izostanka većeg broja značajnih rezultata, izbor najsportaša i sportskih kolektiva u 2009. za zajednicu i nije bio težak. Lepoglava je mala sredina, naravno, ambicije su uvijek veće od realizacije. U izvještu smo rekli da nam takmičarski sport malo šteka. Locirali smo gdje su problemi, dakle to je stručan rad, to je nažalost i odnos mladih prema sportu danas, to je recimo jedna dugoročna priča, ali generalno mislim da grad Lepoglava ima kontinuitet u postizanju i sportskih rezultata, jer mi taj sport, ja bih rekao čak malo drugačije, doživljavamo nekim drugim sredinama. U zajednici su zadovoljni potporom koju sport, za razliku od nekih drugih sredina, dobiva s gradske razine, a riječ je o značajnim sredstvima, točnije 900.000 kuna. Većinu tih sredstava, smatraju u zajednici, treba usmjeriti u rad s mladima te definirati prioritete i ciljeve. Bez ulaganja u mlade, bez nekakvog definiranja prioriteta i ciljeva, mislim da teško budemo stigli ono da imamo, ne znam, na razini regije nekakvog prvaka, neće uopće računati na to da bi na razini države imali nešto posebno. Potpora mladim sportašima dana je tijekom svečanosti dodjele priznanja najboljim sportašima. 11 perspektivnih mladih sportaša s gradskog područja dobilo je priznanje.